Dragi moji prijatelji, gledatelji, pogledajte mojeg slatkog, razigranog, kućnog ljubimca, lijepi mačak. Kako se igra, to jest masira ovu plišanu igračku, to jest ovoga miša. I sad je sišao. Vidite mišića kako je sladak. Mislim ovoj plišani tu, naravno. Mišić i mačić, zajedno. I evo nas, taj isti mačak sada ovdje pored mene sjedi. To je dječak, ja ga zovem mali dječak. I naš lijepi ljubimac, usplišanog medvjedića, I love you. Evo moje druge mačke, crna maca, ovo je djevojčica. Lijepo mi je došla, skočila u krilo, taman kada sam pio svoju jutarnju kavicu. Nescafe, evo, čini mi se da bi ona malo cugnula kavice, ali mace ne piju kavicu, samo vodicu i mlijeko. Evo ga, umiljava se. Hello Kitty, bravo maco.